Ok, Vasim, možeš li nam reći šta se ovdje danas dešava? Danas ovdje mi smo na jednom mjestu Hadikatul Mahdi, ovo je u Sare, ovdje se dešava naša Jalsa Salana, 53. Jalsa Salana za engleskog džamata. Jalsa Salana je kao godišnji skup kada se skuplja svi naši ljudi, gosti zajedno za 3 dana, onda oni slušaju razni predavanje u islamu. Reci mi koliko ljudi se očekuje da dođu tu i koliko volonteri imate da se ovo realizuje? Ja mislim, nadam se da će biti negdje od 35.000 i više. 5.000 ima volontera, imaju na muške strane, imaju na ženske strane, skupa toliko broje koje služi za svi gosti. I ovo mjesto gdje se nalazi Jalsa, to je prirodno mjesto, to je livada. I sve ovdje što gledate, šatori i razni stvari, to sve su privremeno. I onda kasnije ako dođete možda ne bi priznali ovo mjesto. A koliko su vam dana dali da ovo raščitite? Ove godine ja ne znam, ali prije sam čuo negdje 28 dana daju ukupno. Zato što to je puno posao prije i poslije isto treba da oni otkloni sve i da ne ostavi ništa ovdje, ni traga da je ovdje bio toliko ljudi. Reci mi, da li osim Ahmadi dolaze i druge religije i predstavnici različite religiozne grupe? Naravno, dolazi i razni ljudi, političari dolazi iz Engleske, iz cijeli svijet, neki ministar dolazi, drugi naši gosti dolazi, naša zajednica već radi preko 200 država, onda razni nacije koje su već prihvatili Ahmadija džamat, njihovi ljudi dolazi i onda dolazi neki ovi novinari kao vi, neki drugi i tako ovdje možemo da nađemo više od 50 nacija, ali možda više od 100 nacija. Ja ne znam tačno broj, ali skoro smo čuli da je više od 100 država dolazi ljudi.